Prije svega čestite na natjecateljici i treneru na osvojenom srebrnom odličju Europskog prvenstva do 23 godine. Barbara, dojmovi? Prije svega hvala. Dojmovi, pa sigurno mi je veliko zadovoljstvo i sretna sam jer nakon prošlogodišnjeg 5. mjesta sad na drugo mjesto doći sigurno veliki pomak. Treba napomenuti da si i dalje u kategoriji juniora osvajaš medalje na seniorskoj razini. Pa to je samo možda znak da se od mene nešto očekuje u budućnosti i nadam se da će tako biti. Čestitke treneru također, može vaših par riječi? Hvala na čestitkama. Bilo je teško, imali smo neke ozljede, male probleme pri treningu, ali ispalo je najbolje moguće. Daljnji ciljevi za natjecateljicu Barbaru? Prije svega da se dobro odmori, da se zalječi i onda krećemo na bazični dio teretana, snaga i idemo u seniorski program. Puno hvala i čestitke još jednom.